Zovem se Alija Bupić, živim ovdje u Božićima, općina Punica. Kao što vidite, dobio sam sina na svoj rođendan prije 26 godina, gdje se prvo dijete rodilo ovdje u selu. Reci nešto, šiki tamo. Zubići mu rastu, pa on ruke, usta. Veselo i zdravlje što se tiče toga. Eto, kad bi bilo prilike neke da saselimo odavde, ovdje nema dovoljno života daleko, Makadam, vidjeli ste sami, upućeni ste u to sve. Nema ovdje toga. Kad mogu, makar dole gdje je bliže ceste, ali ne mogu financijski, ne mogu ničim. Kako ste odlučili da, znali ste gdje Alija živi, kako ste udali se, znali ste da je na selo, da nije vam bio problem? Mene ne smeta što je na selu, ja sam živjela na selu. Znam sav posao što se radi na selu, jer sam živjela, da sam živjela u gradu, možda ne bi. Je, fino je imat neki imao. Ljubav moja. Ma hej, izvadite ruke, poješćeš ih. Nama ne smeta što smo na selu. I fino je na selu živjeti, čist zrak, ljepše i sve. Tata, Naša ljubav mala. tata.